Ćao drugari, dobrodošli na naš novi video. Ja sam Semira, tu je naš dragi Čupa. Naime, nastupio mjesec decembar, bliži nam se kraj godine, bliži se Božić, Nova godina, bliži se i moj rođendan. Gradovi su već uređeni, okićeni, osjeti se neka pozitivna energija, atmosfera. Čak i aktualno pitanje Đerđanovu. Međutim, u svemu tome ima i nešto loše, što sve to nekako kvari, a to su petarde i pirotehnička sredstva. Kakvo zadovoljstvo to predstavlja, nismo sigurni. Ali hajmo uzeti, na primjer, petarde. Paket petardi košta 2 do 3 markice. Ispucamo sve petarde, isprepadamo neku nedužnu životinju, neku nedužnu čovjeka ili ženu i nismo ništa napravili. Međutim, ja i Čupa imamo jednu mnogo bolju ideju za vas. Kod naših prijatelja iz Happy Puppy Sarajevo naručite keksiće koji koštaju 3 markice i nahranite nekog napuštenog psa. Dio od prodanih keksića ide u humanitarne svrhe upravo za napuštene životinje. Znači, do ove godine kada svi vlasnici kućnih ljubimaca počinju da brinu, naravno, nije lako ni životinjama. Razmjenjujemo mišljenja kako i na koji način da što lakše prebrodimo taj krizni period. Prema nekim procjenama u Europi gotovo 5000 kućnih životinja godišnje umre od srčanog udara izazvanog eksplozijom petardi. Tako da imate to na umu idući put kada zapalite neko pirotehničko sredstvo. Zbog svega toga, italijanski grad Collecchio jedan je od prvih u svijetu koji je odlučio da koristi tihe vatromete te samim tim ispušti ljubimce svojih građana. Svi već znamo da osim fizičkih ozljeda, petarde životinjama uzrokuju veliki stres, strah, psihički šok, a nerijetko i smrt od srčanog udara. Životinjama čiji je sluh mnogo osjetljiviji od ljudskog, buka i tih pirotehničkih sredstava nevjerovatno je glasna i bolna. Tako da se u ovom periodu prijavljuje najveći broj nestalih kućnih životinja, to je ljubimaca, koji prestrašeni od buke i petarde odlutaju od svojih, naravno, domova. O ranjavanju djece da i ne govorimo. Psi, mačke, kunići, zamoci, papige i drugi kućni ljubimci se mogu bojati zvukova pucnjave, bljeskova i zvižduka koje uzrokuju pirotehnička sredstva. Razlog u strahu jeste što oni mnogo bolje čuju i imaju mnogo jači osjećaj mirisa od nas ljudi. Mnogi od njih nisu možda prije imali susreta i iskustva sa bukom, zato što to nisu prošli u periodu socijalizacije i habituacije. Neki ljubimci su imali loše iskustvo, na primjer ako je pored njih pukla petarda dok su psi bili u šetnji ili dok su mace živjele na ulici. Strah od pucnjave može biti jedva primjetan ili može biti prava fobija. U strahu psi će se oblizivati, dahtati, njihovo držanje tijela će biti jako nisko, spuštat će uši i podvlačit će rep. Čak i pas koji samo laje na pucnjavu neće se osjećati ugodno. Mačke koje se boje glasno će mjaukati ili će se napustriješiti i frkati. Ako se radi o fobiji, pas i mačka se mogu pomokriti, skameniti ili bježati. Te sami ti u toj situaciji mogu biti opasni kako za sebe, tako i za drugi. Kunići i zamoci su osjetljiviji na glasne zvukove, jer su oni po prirodi plašljive životinje. Međutim, oni skrivaju svoj strah zato što u prirodi mogu biti nečiji plijen, pa je on manje primjetan nego kod pasa i mačaka. Kunić u strahu može udarati stražnim nogama od pod, nervozno se kretati ili stajati potpuno nepomično, pokušavati pobjeći ili se sakriti, škrgutati zubima više nego inače kao što to radi, može se pomokriti ili obaviti veliku nuždu. Što se tiče zamoraca, oni u strahu se mogu nekontrolisano kretati, zalijetati u zidove ili u krajnjem slučaju mogu biti nepomični, ukočenog tijela, a da pritom imaju široko otvorene oči. Te samim tim će ubrzano i disati. Pokušat će se sakriti, gurnuti glavu u kut ili pokriti se sjenom. Tako da je opasno u tim danima kada kunići ne odbijaju hranu zbog straha od pucnjave. Ljubimac koji se boji vatrometa bi trebao ostati u kući tokom svih noći kada očekujemo pucnjavu. Što se tiče pasa u šetnju, naravno, kada ih vodimo u šetnju, trebali bi držati na povodcu, jer u svom tom strahu mogu nam pobjeći, mogu podletiti, ne dao Bog, pod auto. Ili u krajnjem slučaju mogu pobjeći. Tako da ne bi bilo loše da im stavimo neku pločicu ili neku markicu gdje ćemo napisati naš kontakt telefon, ime i prezime, eventualno adresu. Ako već to nemate, također možete kod naših prijatelja iz Happy Puppya naručiti te pločice.
Kao što smo rekli, link njihovog profila imate u opisu našeg videa. Mačke koje mogu izlaziti van, tih dana naravno u vrijeme pucanja bi trebale ostajati kod kuće. Ako nemaju naviku da obavljaju da koriste taj mačji WC, možemo ih pustiti u toku dana, a u toku noći, naravno prije mraka ih zatvarati ponovno u kuću. U kući je potrebno unaprijed pripremiti mjesto gdje se pas ili mačka mogu sakriti ako poželi. To može biti ispod kreveta, u ormaru ili na nekom drugom izoliranom mjestu. U principu pogodne su prostorije bez prozora, znači na to mjesto stavimo neku našu odjeću i naravno igračke koju se ljubimci mogu zavući i skrenuti pažnju na trenutak sa sve te buke. Što se tiče kunića i zamoraca, možemo im napraviti dodatnu kutiju sa sjenom kako bi se oni mogli zavući. Znači kutija bi trebala da ima rupe kroz koje se kunić ili zamorac kroz koje mogu lako ući i izaći. Također njihov kavez možemo prekriti dekom da oni ne bi vidjeli bljeskove svjetala od vatroveta. Također možemo navući i guste zastore na prozore, kako znači oni opet ne bi vidjeli sve te bljeskove izvana ili čak možemo staviti neke deke na prozore kako bi barem približno ublažili svu tu buku koja dolazi izvana. Ono što također možemo raditi jeste da možemo uključiti televizor ili radio kako bismo također opet pokušali barem približno da prikrijemo sve te zvukove koje dolaze izvana i plaše naše ljubimce. U principu čak i muzika nije loša ideja, ali muzika bi u principu trebala biti umirujuća za životinju, ali dovoljno glasna da opet barem približno prekrije sve te zvukove koji dolaze zvana. Naravno, kao što smo već rekli, životinje imaju mnogo jači osjećaj mirisa, tako da će osjetiti miris petardi i drugih pirotehničkih sredstava, tako da bi u tom periodu trebalo sve da bude zatvoreno. Ono što je najvažnije u svemu tome jeste da se za vrijeme pucanja vlasnici ponašaju sasvim normalno, kao što se uobičajeno ponašaju. Ono što je najveća greška jeste da većina vlasnika u tom trenutku se uplaši za svog ljubimca i onda sami tim ljubimci osjećaju tu zabrinutost i time znači ne postižemo apsolutno ništa. Tako da bismo se trebali ponašati kao što se i obično ponašamo. Ako primijetimo da se plaši, naravno pružiti mu utjehu, ako primijetimo da se ne plaši, naravno nagraditi ga nekom poslasticom. Ono što također nije loša ideja jeste da ako vaš ljubimac ima još nekog četvoronožnog prijatelja koji se ne boji buke i petardi, ne bi bilo loše da zajedno provode da zajedno budu u tom periodu. Također kod kućnih ljubimaca koji strah nije toliko izražen, ne bi bilo loše prije same pucanje započeti neku igru, tako da im opet skrenemo pažnju sa svih tih dešavanja koja njih u principu jako plaše. Kod kunića i zamoraca, kao što smo rekli, u tu dodatnu kutiju koju im već pripremimo sjenom, možemo staviti neke njihove posladce ili igračke kako bi se oni naravno zabavili i skrenuli pažnju sa svega onoga što se dešava izvana i što ih može uplašiti. To je bilo to za ovaj video. Ja se nadam da od iduće godine neće više biti pirotehničkih sredstava, a za kraj naši prijatelji vam poručuju nešto. Do idućeg gledanja, veliki pozdrav!